A putnički katamaran koji je prošli tjedan udario o hrid ispred Premude, nasukao se i potom potonuo, nastavlja i predstavlja sada ekološku opasnost. Spremnici su puni goriva, kada će ono biti ispumpano i kako? Evo odgovore. Nekoliko minuta prije nego je princ Zadra udario u hrid pred otokom Premudom, Marija je bila na nogama. Putovala je s dvoje djece od 3 i 9 godina i s bakom. Tu je večer prebačena u zadarsku bolnicu. Pala sam na glavu nakon udarca, ozlijedila ruku i imala sam povrede na kralježnici. Sva sreća, ništa nije bilo ozbiljno. Brodovlasniku je odmah po nesreći izda nalog da ukloni svo gorivo i mazivo s broda kako bi se spriječila eventualna ekološka šteta. Ali kako je već sutradan potonuo, tank s gorivom nisu stigli isprazniti. Prekjučer je ronio zaronio, utvrdio je da nema propuštanja trenutno, te je obavio pripremne radnje, za što mu treba još otprilike 4 puta da zaroni, da pripremi sam teren, jer se radi o dubini od 55 metara, gdje ronioc ima samo 10 minuta vremena da nešto napravi i potom mora ići gore. Specijalizirane tvrtke koje se bave izvlačenjem brodova s dubina su rijetke u Hrvatskoj, a postupak skup, pa će se naknadno donijeti odluka isplati li se izvlačiti brod. Polica za izvlačenje podrtine 1.300.000 eura, tako da u principu ovo je sad u suradnji sa osiguranjem dogovaramo što da se napravi. Međutim, u svakom slučaju i rješenje koje je izdano od lučke kapetanije da se gorivo izvuče, to je prvi korak koji moramo napraviti. Podrška otočana posadi stiže sa svih strana i to im puno znači. Na liniji za udaljene zadarske otoke prijevoznik je osigurao zamjenski brod, no princ Zadra među stanovnicima Oliba, Silbe i Premude ostaje neprežaljen. Očevid na instrumentima zbog potonuća nije bilo moguće napraviti, a u istragu su se zbog velike materijalne štete uključili i policija i DORH. Posada je prije 2 dana dala iskaze koji su u ovoj fazi istrage tajni. Za sad su oni koji su bili na brodu su doma. Ljudi ipak su doživjeli šok i torak su bila ispitivanja. Agencija za nesreće. Psihička trauma itekako je prisutna i kod 70-ak putnika koji su prije tjedan dana preživjeli havariju. Nakon toga sam još 2 puta putovala brodom i bilo je teško. Mislim da će biti teško još neko vrijeme, da će trebati vremena da to prođe. Strah od ulaska u brod i sjedanja u salonu je velik. Tek sada kada se dojmovi sliježu, jasno im je da je tragedija izbjegnuta pukim slučajem.